ovoj, ali i drugim temama razgovaramo sa predsjednikom MOST-a Božom Petrovom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Ova tema oko HOS-a, pozdrava za dom spremni, unijela je nesuglasice i među same MOST-ovce. Kako gledate na napade koji je vaš kolega Troskot doživio nakon nastupa upravo na N1 televiziji? Dakle, cijela salva uvreda. A s druge strane, prozvao ga je i vaš stranački također kolega Miro Bulj, koji je tražio da se ispriča, što na kraju gospodin Troskot i učinio. Pa samo zbog jedne nedorečene izjave gospodin Troskot nije zaslužio uopće takve napade. To je jedna stvar. Druga stvar, stavlja mu se u usta da treba komentirati incident. Ja bih molio vas da mi objasnite koji incident. I to treba gledateljima reći. Zar je incident ako se netko pojavi u protokolu, a prethodno je sam predsjednik države potpisao taj protokol i onda se kao eto, pokupi iz protokola. To nije incident, to je dogovor da se tako napravi. I onda kada gledam sada predsjednika Milanovića koji govori o nekakvim moralnim idiotima iz Njemačke, to je njegov rječnik, onda bih ja zamolio da nas on skupa s HDZ-om ne prave ni moralnim, ni političkim idiotima. Dakle, svaki put, gledam ove vaše priloge koje ste pustili, svaki put pred neke izbore, mi dobivamo iste teme. I sada se kaže da će se riješiti ovaj problem, neće se ovaj problem riješiti. I nije njima u interesu zatvoriti poglavlja. Oni su mogli imati 25 godina riješiti problem. Njima odgovara ovakvi neriješeni problemi, ovakva neriješena pitanja, će svaki put pred izbore to otvoriti. I mi danas, baš danas, imamo u Saboru upravo u ovom trenutku najvažniji dokument za Republiku Hrvatsku idući 10 godina. Mi danas pričamo o temi o kojoj se priča već 25 godina, koju ne žele riješiti, a mogu je riješiti. A ne pričamo o dokumentu koji je vezan za budućnost Hrvatske u idućih 10 godina. By the way, katastrofalno napisano. Dobro, ali skupo plaćeno. Pričali smo i u našem programu, naravno i o nacionalnoj razvojnoj strategiji. Međutim, ako imate stalno neke repove koji se ne rješavaju, ako imate stalno iste obrasce po kojima se ponašaju političari, političke stranke, onda ćemo mi tapkati i možemo pisati ne znam kakvu fenomenalnu nacionalnu razvojnu strategiju koja se neće implementirati u praksi. Praksa je dakle loša. Ali vratimo se samo da apsolviramo. Samo tren. Znači, ja sam upravo to i komentirao da žele baš oni, HDZ i SDP, baš ova dva predsjednika, mogli su to riješiti. Mogli su to riješiti zadnjih godinu dana. Ne zadnjih 25 godina, zadnjih godinu dana nisu riješili. I gle čuda, oni su krenuli to rješavati kad? 4 mjeseca pred izbore. Zanimljivo. Evo ja im predlažem, ako je toliko njima želja to riješiti, a ja se slažem s vama, treba neke stvari riješiti da se ne ponavljaju više, neka krenu to rješavati odmah nakon lokalnih izbora. Dan iza lokalnih izbora. Zanimljivo da nas sve u Hrvatskoj oni prave političkim idiotima. Izbace ovako zapaljive teme, kada se završi ova tema doći će nova zapaljiva tema i tako će to potrajati do lokalnih izbora. Rezultat toga je da ljudi ne znaju uopće za vrijeme izbora za koga trebaju glasovati, koje su teme bitne, važne i za njihov kraj i na nacionalnoj razini. Kome to odgovara? HDZ-u i SDP-u. Koga imamo za predsjednike HDZ-a i SDP-a? To je ta politika. I ta politika se meni iskreno gadi. I kada netko govori u terminima politički i moralni ovakav idiot, onda ga ja molim da to ne koristi, pa da bude barem toliko pošten. A ako ćemo govoriti o moralnim idiotima, mene zanima u koju kategoriju trebaju spadati ljudi u Hrvatskoj kada predsjednik vlade i predsjednik države aboliraju ljude koji su možda krali za vrijeme poslije ratne obnove govoreći da se eto, to ne treba istraživati jer toga nije bilo puno. Šta to znači? Da možemo malo krast. Ne možemo puno, ali malo možemo krast. Po kojim to kriterijima? Jer meni predsjednik države govori da se ne trebam baviti posljeratnim kokošarenjem. Ne, ja ću se baviti apsolutno svakim kriminalom, svakom korupcijom, svakom krađom. Pa bila to jedna kuća. Jer moju državu neće nitko pljačkati. Ako njemu to kokošarenje,
onda mu predlažem da ode u neku egzotičnu zemlju gdje se tako definira 10 do 15% možeš krasti, iznad toga ne možeš krasti. U uređenim, stabilnim, normalnim društvima i zemljama krađa je krađa. Bila jedna kuća ili bilo i 100. Baš se iznervirao upravo predsjednik države svojim izjavama. Međutim, samo da apsolviram ovu temu. Dakle, ne, on je bio zadnji. Isto bih reagirao i da je gospodin Plenković. Jer nas prave budalama cijelo vrijeme. I serviraju mi priče koje nisu bitne. Pred novinare, nije danas želio odgovarati na novinarska pitanja. Kratko samo kada govorimo o ovom ustaškom pozdravu za dom spremni. Dakle, bio je sastanak u nedjelju koji je kao redovan. Dakle, tu se pokušavaju naći neka rješenja. Zanimljivo, niste pozvani ni vi iz Mosta, ni Domovinski pokret. Ne znam uopće ni tko je taj koji je radio sastanak. Gospodin Kraus, on je predsjednik Židovske općine Zagreb. Odlično. On je bio domaćin, dakle, kako sam rekao, riječ je o tom redovnom sastanku i on očekuje da se na ovu temu stavi točka na i, da se pronađe zakonsko rješenje, dakle, da jednostavno dođe do zabrane ustaških simbola, negacije zločina, ovih priča koje nas opterećuju još iz Drugog svjetskog rata. Ako je zovnuo HDZ na sastanak, HDZ upravo vodeći na vlasti, neka stave to konačno u proceduru u Sabor i neka stave na raspravu. Možete misliti, ili možda zovno SDP. Pa eto, super, s HDZ-om i SDP-om imaju dvotrećinsku većinu u Saboru, neka konačno to riješe. Ali bili su svi predstavnici stranaka, dakle, iz Sabora, osim Mosta i Domovinskog pokreta. Gospodin Kraus kaže da nema smisla vas ni zvati. A možete li mi reći što implicirate? Postavljam pitanje, je li vas smeta što uopće niste pozvani na taj sastanak, zato što se unaprijed misli da vi ne biste zabranjivali, da vi zapravo imate nekakvu simpatiju prema ovom pozdravu, da imate toleranciju, da ne biste to, kažem, stavljali u neke zakonske okvire, pojasnili kazneni zakon i slično. Ako imam, a imam nultu toleranciju na kriminal, na korupciju, koju rade i sadašnji političari. Imam isto tako nultu toleranciju na zločine iz mržnje koji su počinjeni za vrijeme Drugog svjetskog rata. Dakle, nultu toleranciju. Ali isto tako imam bezgraničnu zahvalu za one koji su dali život za moju zemlju i za slobodu koju i vi i ja danas uživamo. Pa to niko ne dovodi u pitanje. I da njih nije bilo točno. Da. Mislim da niko u državi ne dovodi u pitanje sve ljude koji su i poginuli u Domovinskom ratu i bili i borili se u Domovinskom ratu. To je Domovinski rat i to je Domovinski rat za mene i za ljude u Mostu, svetinja. I ako to netko ne može prihvatiti, onda je to njegov problem, ne moj. Dobro, mislite da to neko ne prihvaća? Da postoje uopće i političar ili akteri na ovaj ili onaj način koji dovode u pitanje ovo što ste vi sada rekli? Evo, ako nema, onda oni sutra mogu izglasati sve u Saboru. Ali evo, ja vas molim, budući da smo potrošili vjerojatno pola emisije na priču koja je stara 25 godina i nisam urednik ove emisije, ali ja bih stvarno volio da oni zaključe ovu priču u Hrvatskom saboru mogu, a da mi također razgovaramo o onim temama koje su bitne za Hrvatsku u ovom trenutku i koje će biti bitne u idućih 10 godina, od čega će ljudi definirati hoće li ostati u Hrvatskoj ili ćemo imati još jedan val onih koji će otići iz Hrvatske. Dobro, evo samo kratko onda da završimo. Ako dođe do prijedloga zabrane ustaških simbola pa i do pozdrava za dom spremnih, hoćete li vi dići svoju ruku za to kao Most? Za što? Za zabranu korištenja ustaških simbola, pozdrava, negiranja zločina ako dođe takav prijedlog zakonski u Saboru. Pa bit će zanimljivo vidjeti taj prijedlog. Ako će mi netko reći da će se zabraniti simboli i znakovlja pojedinih vojnika iz Domovinskog rata, to sa mnom neće ići. Ako će mi netko reći da se neće moći veličati bilo koji totalitarni režim, s tim sam uvijek suglasan, ali možete vidjeti da na tragu toga vam svi davaju izjave. Pa što onda ne stave to u Hrvatski sabor? A u ostalom, ako će ići isključivati i zabranjivati bilo kakav, bilo čiji totalitarni znak, odnosno znak i simbol bilo kojeg totalitarnog režima, pa neka krenu sve. Zašto jedne? Pa zna se za koje još režime, koje još totalitarne režime definirala Europska unija. Dakle, sve. Druga stvar. Nikada neću dignuti ruku za nešto što poništava Domovinski rat. Ali i to treba svima biti zabrana, jasno. Za dom, ali otvarate svojim odgovorima da ovu temu ne apsolviramo. Na koji način to poništava Domovinski rat? Ne, ja s ovim otvaram vama put da vi izražavate svoje mišljenje. I meni je to legitimno, meni je to u redu,
Ali vaše mišljenje, moje mišljenje se ne mora slagati. Dakle, za mene, ponovit ću vam, i za ljude u Mostu, Domovinski rat je svetinja. Ljudi koji su branili Hrvatsku i svi odredi koji su branili Hrvatsku su za mene svetinja. I njihovi simboli ne dolaze nikada u pitanje. Kratko i jasno. Okay. To su simboli pod kojima su ljudi dali svoj život. I vi danas i ja stojim u studiju zbog toga. Jasni ste bili, završavamo s tom temom. Krenimo se aferama HDZ-a, dakle slučaj Tušek. Po vašem mišljenju, mislite li da će i on završiti u ropotarnici, da ne samo da neće biti na lokalnim izborima, nego da je možda upitan i saborski mandat? Hoće li tu, kako je sam premijer najavio, da oni čiste korupciju u svojim redovima, takva sudbina dočekati i gospodina Tušeka? Vidite li vi tu elemente kaznenog djela? Danas se vodila polemika i jučer oko toga, je li to je bilo trgovina utjecajem da HDZ tamo nije na vlasti pa do toga možda nije došlo. Kako gledate na taj slučaj? Ako ja dobro vas razumijem, dakle, ako oni možda nemaju priliku za kazneno djelo, iako pokušavaju napraviti kazneno djelo, to nije kazneno djelo. To ste ono što ste vi meni sada rekli. Prepričavam reakcije, dakle, tako nešto je rekao... Ne. Ono što ja želim sad iz vašeg pitanja vam rastumačiti odgovor jednog pravnika. Naš predsjednik vlade je pravnik. Dakle, ako ja planiram krađu, što on želi reći, ako ja planiram krađu, a nisam još ukrao i ne uspijem u krađi, ja nisam počinio kazneno djelo. O čemu vi pričate? I u kojem to pravosudnom sustavu ovakva tvrdnja može funkcionirati? Može stajati uopće, kao normalna. Dakle, gospodin Tušek je radio gluposti i za te gluposti treba odgovarati. Ono što je meni tragično, tragično mi je da predsjednik vlade, ujedno i predsjednik HDZ-a, već zadnjih 4-5 godina, kad god da se događaju ovakvi problemi u njegovoj stranci s njegovim članovima, on za ništa nikada nije znao. I lagano ih zbriše sa svog ramena u trenutku kada se dogodi problem. A dok javnost za to ne sazna, dotad je sve u redu, nema nikakvih problema, ide, klapa. Hoćete mi stvarno reći da predsjednik jedne stranke, ja razumijem kada netko, ja mogu prihvatiti da netko nekada za nešto ne zna, dogodi se. Ok, ali da netko nikada ne zna ništa loše dok ne eksplodira u javnosti u 5 godina, a predsjednik je stranke i predsjednik vlade tih istih 4-5 godina, pa koga mi zavaravamo? Dakle, hoćete reći da je Plenković znao i za ovaj slučaj, da mu je moralo biti poznato kako se i ponašaju njegovi saborski zastupnici. Lokalni izbori su pred nama. Svakako je to afera koja sigurno ne može donijeti nikakve koristi. Pa malo prije je ovdje gostovao i član predsjedništva SDP-a koji kaže da je ovo poražavajuće za cijelo društvo. A koliko takvih zapravo Tušeka mi imamo? I je li korupcija na ovoj lokalnoj razini puno žešća nego ova na nacionalnoj razini koja se, možemo reći, do neke mjere ipak rješava? A po kojoj mjeri se korupcija, kriminal na nacionalnoj razini riješila, molim vas? Je li možda, ne znam, njihov bivši predsjednik vlade optužen, na kraju što zatvoren, gdje su novci koji su na kraju ukradeni, na koji način se rješava ta korupcija, koliko godina ili desetljeća traju ti postupci, što se to točno rješava. Vi danas imate nacionalnu razvojnu strategiju u Saboru, dokument najvažniji. Znate na koliko se stranica priča o korupciji? I problemu korupcije i načinu rješavanja i potrebi rješavanja iste te korupcije. Pola stranice. Od 153 stranice. Dakle, mislite da To je njihov obračun s korupcijom. Zato je kolega Grmoja danas s pravom rekao gospodinu Plenkoviću. Vi možda nemate korupciju na svojim rukama, ali vam slobodno na čelu može pisati rehabilitator korupcije. Jer oni ovakvim postupcima, minoriziranjem ovakvih postupaka, neprovođenjem borbe protiv korupcije, rehabilitiraju ovakav stav. Dakle, ljudi, ono što političari na ovakav način šalju poruku, ljudi, možete krasti, možete biti korumpirani do onog trenutka dok vas se ne uhvate, a tada vas ne znam. Pa mislim da to
nije slanje dobre poruke. I na takav način ću ja reći da se nekoga u Hrvatskoj pravi moralnim idiotom. Mm-hmm. Dakle, prije ne toliko puno mjeseci mi smo imali jedan izuzetno tragičan događaj u hrvatskoj javnosti. Tada sam upozoravao da ono što se dogodilo u tom trenutku, dogodilo se zbog gubitka društvenih vrednota. Ljudi nemaju razloga više, gledajući ovakve poruke i ovakve ljude, nemaju razloga zašto težiti iskrenosti, čestitosti, poštenju, pravednosti. Ako nemaju potrebe, zašto bi oni to onda radili? A ovim načinom, kako im se šalju poruke, mislim da im se dovoljno jasno daje do znanja da to u ovom trenutku ne funkcionira u hrvatskom društvu. A ja im savjetujem, ako žele imati manje problema, oni su ti, u ova sad dva predsjednika trenutno, su najviše istaknuta u hrvatskom društvu. Njihov utjecaj, onoga što oni govore, je najveći, imaju najveći doseg. Neka jako paze na svoje riječi, jer ono što posiju, to ćemo i žeti idućih godina. Dobro, žećemo vjerojatno i nakon lokalnih izbora. Prije nego što krenemo malo oko toga, samo da vas pitam i za rejtinge stranaka. Dakle, vidjeli smo, bavimo se ovim aferama HDZ-a prije ovog slučaja Tušek. Danima se govorilo, razgovaralo, komentiralo o slučaj Žinić. Međutim, HDZ ima uvjerljivih 31%. Dakle, oni baš ih nijedna afera ne okrzne toliko da se to vidi na njihovom rejtingu. Je li problem u HDZ-u, odnosno je li to njihov uspjeh ili je problem s ove druge strane da ljudi ne prepoznaju dovoljno kvalitetnu alternativu? Ne mislim da je to, dalo bi se na više načina gledati i promatrati tu anomaliju. Ja čak neću nazvati niti specifičnost, anomaliju u ovom trenutku u društvu. Ali ona je među ostalim plod i ovoga što sam malo prije govorio. Što mene iskreno ne zabrinjava, ali ljude u Hrvatskoj bi trebalo zabrinuti. Mene niti jedna druga stranka, uključujući HDZ, ne dotiče. I ako će njima građani dati na konto svega ovoga što rade, plus još 30%, slobodno. To je izbor građana, to je demokracija. I rađe ću živjeti u takvoj demokraciji nego u autoritativnom društvu kako bi voljeli neki predstavnici postojećih stranaka živjeti i što promiču. Ali u konačnici, građani su ti koji biraju. Ja ću uvijek poštivati njihovu volju. Ali rekli ste, sada spominjali ste tu neke autokrate koji se tako ponašaju. Na koga mislite? Pa mogu vam slobodno reći da ono što primjećujem i kod gospodina Plenkovića u izjavama, ne samo sad nego i prije, je to da on nije zaboravio kako je izgledao i kako je funkcionirao sustav iz kojeg smo i krvlju izašli. Kada govorimo o lokalnim izborima, naravno vi imate kandidata za Zagreb, Rijeku. Vratimo se sad nakratko na sam Zagreb. Tu je bilo nekakvog pokušaja dogovora sa Domovinskim pokretom. Zašto nikako ne uspijate s njima naći, odnosno konkretno sa gospodinom Škorom, zajednički jezik? On kaže da ste jednostavno došli s gotovim rješenjem, doveli ga pred gotov čin, da tu nije bilo nikakvog razgovora, ali da on ne isključuje neku daljnju suradnju. Vidite li je vi na kojim razinama? Znate, ovako, ja se moram maknuti s tog okvira kojeg ste vi nacrtali. Znate zašto? To je isto kao ja upoznam nekoga momka koji je to htio izaći na spoj s vama. Vi nemate veze s tim. Ali on priča da se jednostavno s vama ne može dogovoriti. I onda ja vas pitam, oprostite, zašto se vi s tim momkom ne možete dogovoriti? A vi nemate pojma za toga momka. Je li razumijete okvir koji ste vi meni nacrtali? To je okvir koji gospodin Škoro komunicira. Pitam ga i on odgovara na ta pitanja na taj način da je tu bilo nekih pokušaja, da oni žele suradnju s Mostom. Dakle, možete li onda vi reći da vi ne želite surađivati s Domovinskim pokretom, da niste imali nikad nikakvu inicijativu u tom smislu, da vas takvi savezi ne zanimaju? A mislim, ja sam vam rekao više puta medijima. Dakle, da su oni imali nekakve ozbiljne namjere, vjerujem da bi svratili do našega kluba koji je udaljen 5 metara od vrata njihovog kluba.
A kada to netko radi na ovakav način preko medija, onda se nemam ni namjeru niti ozbiljno odazvati takvim političkim opcijama. Što se tiče samih lokalnih izbora, ljudi će na lokalnim izborima sami odlučivati s kim će ići, jer po meni i po odluci predsjedništva Mosta, ljudi na lokalnim razinama najbolje znaju tko je onaj tko vrijedi u njihovom društvu. I o tome se i radi zapravo za vrijeme lokalnih izbora. Na takav način se glasuje, na takav način se izlazi na izbore. To su oni pravi izbori imenom i prezmenom, najčešće. Ko su da vaše očekivanja? Imate li definirane kandidate Split, Osijek, dakle za ove ostale veće gradove? Da kažem, znamo za Zagreb, znamo tko će biti kandidat u Rijeci. Dakle, gdje ste odmakli u tim pripremama? Za neke ćete uskoro čuti, za neke još čekamo mi, upravo ljude na lokalnoj razini, da donesu odluku. Ali ono što će biti, bit će zanimljivo. Oprostite, možete samo ponoviti što ste rekli oko ovih priprema? Kažem da za neke ćete čuti uskoro, za neke kandidate, a za neke druge čekam upravo ljude na lokalnoj razini da oni donesu odluku i da daju prijedlog predsjedništvu Mosta. Ali ono što mogu reći, ono s obzirom na ono što znam, bit će zanimljivo. Hoćete opet zapravo najaviti nešto slično što ste napravili za ove parlamentarne izbore? Dakle, mislite da ćete imati nekakva iznenađenja, neke asove koji se mogu pojaviti upravo u lokalnim sredinama? Za mene svaka osoba koja je kvalitetna, koja je čestita i koja će se politički angažirati jer želi mijenjati svoj kraj, as, kad gledate današnju situaciju u hrvatskom društvu. Gospodin Grma je najavljujući pojačanje u Mostovim redovima kada je u pitanju klub, dakle, Braćin Bar Raspudić, rekao da su to zvijezde. Ja vas pitam, ima li takvih lokalnih zvijezda za ovaj izbor? A ja vam uporno odgovaram, svaka osoba, i to je moja poruka građanima, svaka osoba koja se u ovakvoj situaciji u hrvatskom društvu želi je politički angažirati i boriti se za svoj kraj pošteno, čestito, odgovorno, kao što bi trebali svi mi raditi, je za mene zvijezda. Ja ih molim da se aktiviraju. Inače prepuštaju svojim neangažmanom mjesta upravo ovakvima. Samo kada govorimo o lokalnim sredinama, vratimo ovu priču sa gospodinom Tušekom samo malo u fokus. Koliko vi mislite da ova korupcija koja se događa upravo na lokalnoj razini zapravo intenzivnija i jača nego na ovoj nacionalnoj razini? To upravo nekako uvijek ispod radara prolazi. Malo se i mi mediji stignemo time baviti, ali koliki je to problem za lokalne sredine? Kako ćete se stići baviti kad se bavite HOS-om i sličnima? Odnosno, ne bavite se vi, nego vam bace kost pa se bavite. Isto tako, bila je jedna zanimljiva tema, vjerojatno više se nitko od nas ne može ni sjetiti što se dogodilo u trenutku kada je sadašnja vlast na pristojan način zahvalila se, odnosno potjerala volontere iz Petrinje da više ne mogu kuhati. Ona 2-3 dana kad ljudi nisu imali obroka, bila je neka druga afera ko slučajno iskočila. Pa sam i tada komentirao, zanimljivo, bavite se s ovim, ne bavite se da vam nedostaju topli obroci. I nisu tu mediji krivi. Tu su krivi oni koji formiraju ovakve vijesti. Pa se zato ne stignete baviti, ja se slažem s vama, vrlo bitnim, možda najvažnijim stvarima ili pojavama u hrvatskom društvu. Mi, i tu ću naglasiti zbog čega je bitna borba protiv korupcije, što nisam stigao reći, dok god se korupcija u našem društvu ne riješi, vi ćete imati ortački kapitalizam. Vi nećete imati dovoljan broj radnih mjesta jer investitori neće htjeti dolaziti. To znači da će vam sve više i više ljudi odlaziti iz Hrvatske. To znači da ćemo mi kao društvo propadati. Mi smo do sad izgubili već primarne i sekundarne industrijske djelatnosti. Ostali smo na tercijarni, na uslužni. Mi smo ostali na tome da možemo biti konobari, kuhari i to je maksimum koji mi sada uskoro ćemo dostići. To je ono što su uspjeli od nas napraviti kroz 25 godina dijeleći svojima poslove i uzimajući provizije. To je onaj ortački kapitalizam najgore vrste u kojem Hrvatska, nažalost, prednjači po svim statistikama u Europskoj uniji.
To je ono protiv čega se moramo boriti, to je razlog zašto se moramo boriti. Niti će nama, niti će našoj djeci biti bolje. I zato vam je borba protiv korupcije nije samo prva stvar u rješavanju pravosudnog sustava, poštenijeg, pravednijeg života u Hrvatskoj. To vam je prva stvar u ekonomskim smjernicama. To vam mora biti prva stvar u nacionalnoj razvojnoj strategiji. Prva stvar u svemu. To je najveći izazov, najveći problem Hrvatske u ovom trenutku. Najvažniji razlog zbog čega ljudi odlaze iz Hrvatske. Da, čini se da toga nisu svjesni ili ne žele osvijestiti oni koji su radili na strategiji. Gospodine Petrov, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Naravno, bit će još prigode otvoriti niz aktualnih tema. Idemo na kraću stanku, nakon toga ponovno se vidimo, razgovaramo dakle i o ovim slučajevima nasilja, seksualnog uznemiravanja kojih proteklih 10 dana javnost je preplavljena nizom svjedočenja žrtava kojima je očito trebalo jako dugo da govore o tome i da se konačno po tom pitanju nešto počne konkretno i događati, pogotovo kada su u pitanju institucije obrazovanja, dakle cijeli niz fakulteta. Ostanite s nama.